Dobar dan prije svega. Ja sam Kristijan Šimičić, imam 23 godine. Ja već treću godinu vodim uspješnu osječku tvrtku Edukos koja se bavi edukacijama i marketingom. Iako sljedećih 10 minuta pokušat ću vam prenijeti neke značajnije crte iz svog poduzetničkog života od malih nogu pa sve do danas i pokušat ću vam odgovoriti na pitanje koje je inače tema prezentacije, je li pokrenuti tvrtku uslijed recesije, ludost, hrabrost ili ipak nešto treće. Pa s toga krenimo. Kad me pitaju koliko dugo sam u poduzetništvu, volim reći 15-16 godina, onda se naravno svi nasmijuju, znaju da imam samo 23 godine. Međutim, svoj neki poduzetnički potencijal sam počeo pokazivati već za nekih 7 godina, kad sam djeci kolegama iz ulice prodavao čokolade koje tada nabavljaju po puno nižoj cijeni. Od jedne djece sam kupovao igračke, druge sam prodavao i zapravo kao klinio nekih 7-8 godina sam zarađivao na jednoj razini više nego što sam mogao na tu kiše potrošiti. Sa nekih 12-13 godina još u ranom pubertetu sa ocem sam odlazio u šumu gdje smo sakupljali drva za ogrjev koja smo kasnije koristili za svoje svrhe, ali i za prodaju i onda smo svaki put plaćao što mu pomažem. Cilj tog plaćanja je zapravo bio da naučim cijeniti svoj rad, da naučim cijeniti novac i da naučim štediti novac. Sa nekih 16 godina kad sam došao u srednju školu primijetio sam da čak i neke moje kolege, ali i roditelji i rodbina konzumiraju duhanske proizvode koje su kupovali u Bosni i Hercegovini, su tamo bili puno jeftiniji. I moje zapravo poduzetništvo se ulilo kroz to što sam odlučio 70 kuna koje mi baka dala za rođendan, 16. rođendan, iskoristiti za kupnju dvije šteke cigara i zapravo tako je krenio taj biznis u kojem sam osnovao neki 3-3,5 godine i značajni iznos sam uštedio koji sam kasnije koristio za kupnju dionica HT-a, ali i za ostale svoje poslove. Od 17. godine pa negdje do 20. godine i tijekom fakulteta sam radio kao konobar u jednom lokalnom kafiću. Osim samog iskustva rada s ljudima koji mi je uvelike pomoglo i danas u današnjem mom poslu, mogao sam raditi vikendom, blagdanima i tijekom ljeta kada nisam studirao. Tako da mi je taj posao na neki način i orijentirao u rad s ljudima. Moj prvi značajniji poduzetnički pothvat, ako anuliram ovaj sa duhanskim proizvodima koji nije bio prelegalan, je bio zapravo dostava kruha od vrata do vrata, odnosno dostava pekarskih, mliječnih i sličnih proizvoda iz pekare na kućni prag krajnjih korisnika. Krajnji korisnici zapravo nisu ništa plaćali samu uslugu, a moja zarada je bila marža koju sam dobivao od pekara. I taj posao sam radio neke 2 godine, jer zbog geografske udaljenosti nisam ga mogao obavljati iz Osijeka, a posao se odvijao oko Slavonskog Broda. S 18 godina upisujem ekonomski fakultet u Osijeku i već nakon nekih godinu i 2-3 mjeseca pridružujem se studentskoj organizaciji ISE, koja je inače najveća studentska organizacija u svijetu, i Evropu, poduzetnicima bez granica. I zapravo te dvije organizacije su dvije najbolje stvari koje su mi se desile za vrijeme fakulteta do samog otvaranja tvrtke. Zašto? Poslovi koje sam radio, znači volontirao, su me zapravo razvili kao osobu u poslovnom smislu. Naučili su me nekoj poslovnoj kulturi, naučili su me općenito ponašanju u poslovanju i izgradili su me u tom nekom poslovnom smislu i neke crte moje osobnosti su ispravili koje me vjerojatno ne predaleko dogurale u mom daljem životu. Uz ISEC Evop, znači volontiranje i studiranje, također sam počeo s 19 godina raditi u tvrtki Finvest iz Varaždina, inače koja se bavila financijskim savjetovanjem, gdje sam prodavao fizičkim osobama police osiguranja i druge financijske proizvode. Tu sam radio nekih 8 mjeseci. Nakon toga sam otišao u Hrvatski Telekom gdje sam radio kao prodajni agent u call centru. Nakon Hrvatskog Telekoma moj zadnji posao, odmah znači drugi dan nakon otkaza u Hrvatskom Telekomu, sam otišao u Metro telekomunikacije gdje sam radio kao asistent direktoru u administraciji. I zapravo Metronet je bio zadnji posao koji sam radio prije potpunog prelaska rada u vlastitoj tvrtci. Uz prethodno nabrojane poslove, 3 godine sam se bavio preprodajom partnerskih proizvoda jednom tvrtku FM Group koja ima franšizu za Hrvatsku. I tu sam postigao značajnije rezultate, nekoliko mjeseci sam čak bio najbolji prodavač u Hrvatskoj. Za jednog studenta sam jako lijepo zarađivao i zapravo također sam jako puno radio s ljudima i radio na razvijanju svojih prodajnih vještina. Sa svojim tadašnjim cimenom sam se okušao i u proizvodnji i prodaji suhomesnatih proizvoda. Kako smo odrasli na selu,
Tako smo li sve preduvjete zatim, zapravo jednostavno skupili smo neke novce, kupili smo jednu veliku svinju, jednu krmaču, od koje smo napravili kulenje, kobasice, slaninu i ostalo, to smo prodali po cijeloj Hrvatskoj. Jako zanimljivo iskustvo, ne baš preprofitabilno, i to je jedan od razloga zašto smo prestali se time baviti, jer su količine zapravo bile premala, a to bi će bio prevelik. Osim toga, paralelno uspav teme ili slična klientela bila, bavili smo se i trgovinom, odnosno bavio sam se prodajom i trgovinom kožnih narukvica i torbama za jednog lokalnog kožara. Sa Cimenom sam tada osnovao i lokalni portal Donjenevci online koji čak u vrijeme svog postojanja, to je bila 2008. godina, čak bio i profitabilan. U sve to, moj fakultet su ove poslove koje sam paralelno jedne s drugima radio, praktički gotovo nisam imao društveni neki život van fakulteta i poslova i konobarenja, koje je paralelno isto išlo, moj fakultet nikad nije patio. Uvijek mi je fakultet bio među top dvije stvari na listi prioriteta i svih 5 godina sam završao u roku, sve ispite sam davao u roku i svih 5 godina sam bio zapravo top student, među 5% najuspješnijih studenta na svojoj godini sa prosjekom 4,4. I kao jedna zaključna rečenica koju bih volio naznačiti je zapravo rečenica Jack Welcha, jednog od najpoznatijih američkih menadžera, inače bivšeg izvršnog direktora General Electrica, koji je rekao "Work hard, play harder." Ja se pokušavam te njegove rečenice doslovno držati cijelom svom životu. Zapravo rekao je, kad radite, radite najbolje što možete, dajte 150% od sebe, jer ćete jedino tako biti sigurni da sve ono što ste stvorili, da sve svoje rezultate, ćete biti sigurni da kakvi god oni bili, da niste mogli bolje, da ste dali sve od sebe. Također rekao, play harder, kad se zabavljaš, zabavljaj se najbolje što možeš, da je to zadnja stvar koju ćeš činiti. Zapravo, život nije samo rad, život nije samo zabava. Ukoliko je to u jednu drugu krajnost, bit ćete nezadovoljni i neuspješni. Ako se trudite da kad radite, dajete sve od sebe, zapravo kad se zabavljate, zapravo imat ćete potpun život i ja u svoj posao, možda jedan od razloga zašto jesam uspješan, mogu reći da sam uspješan i sa 23 godine, či još sam uvijek dosta mlad, je zapravo baš upravo tim njegovim rečenicama i življenjem po toj njegove rečenici. Jedna poruka za sve studente i profesore koji vole da prenesu svojim studentima, nešto što je možda i logično, međutim, mnogi to zanemaruju. Fakultet nam daje jedno teoretsko znanje, a zapravo ono praktično, do njega ne možemo doći samo na samom fakultetu kroz sama predavanja profesora. Za to praktično znanje imamo i vrlo jednostavno rješenje. Na svakom fakultetu ima velik broj studentskih udruga, poput ISEK-a, EVOP-a, E-studenta, IAS-ta i sličnih udruga, koje zapravo mogu dati dio tog praktičnog znanja. Kroz to praktično znanje možete jako puno napredovati i pomoć zapravo sami sebe da se razvijete i da budete što konkurentniji kasnije na tržištu rada ukoliko se odlučite zaposliti kod nekoga ili ukoliko odlučite pokrenuti nešto svoje. Mislim da je sramota za bilo kojeg studenta da kad ga pitaju čime se bavi da on kaže da samo studira. Jer zapravo ne možete razmišljati o zaposlenju tek onu zadnju godinu svog fakulteta. Na svom fakultetu imate veliku mrežu kontakata. To je možda jedna od ključnih stvari koju bi svako od nas završio ili ne završio fakultet treba ponijeti sa sobom. Oko vas se nalazi velik broj ljudi sa sličnim interesima. I zapravo imate ne sličan, nego gotovo iste interese, svi želite uspjeti. Imate jedni druge i koliko dobro iskoristite tu mrežu kontakata, ukoliko iskoristite na pozitivan način jedni druge i to zadržite za svoju budućnost, trebalo bi puno lakše uspjeti. I nemojte to zanemariti, nego koristite to maksimalno. Ovo sad vraćam se opet, jesmo li premladi da razmišljamo o zaposlenju? Mnogi će reći, čak i roditelji za svoju djecu koji su na fakultetu, on je prva godina, ne treba razmišljati o zaposlenju, razmišljat će o tome kad bude peta godina ili treća, zavisi koliko dugo želi studirati. Međutim, to je totalno krivo, to je možda jedna najvećih zabluda i pogrešaka, gotovo u današnje vrijeme, u 21. stoljeću i u 2012. odnosno 2013. godini. Zamislite, imamo hrvatske rukometaše koji su trenutno na svjetskom prvenstvu. Zamislite da su se oni počeli pripremati 2, 3, 5 dana, mjesec dana prije tog prvenstva. Već prvu utakmicu ne bi mogli hodati, osramotili bi se, bili bi neuspješni, ne samo za Hrvatsku, ne za sebe, za svoju obitelj, nego za cijeli svijet. Ista stvar je s nama. Ne možemo se zadnji dan pripremati, zadnju godinu, zadnje dvije godine fakultet. Moramo raditi na sebi od samog početka.
već još jučer ste trebali početi raditi na sebe kroz volontiranje, kroz rad. Neki će reći nema posla, ne može se naći posla, ne mogu steći neko iskustvo i to je isto velika zabluda. Niko od vas ne traži da se zaposlite u nekim velikim kompanijama, niko od vas ne traži da se zaposlite u malim kompanijama, ali uvijek možete naći posao od dijeljenja letaka, uvijek možete otići negdje volontirati i na taj način dobiti dio poslovnog iskustva koji će izgrađivati kao osobu i pomoć vam da kasnije lakše nađete posao ili još bolje da prepoznate poslovne prilike oko sebe. Pitanje je koliko vas također traži poslovne prilike za vrijeme fakulteta. Fakultet je izvor znanja, izvor informacija. Imate profesore koje možete iskoristiti za informaciju, oni ipak imaju puno više iskustva od vas, na vama je da ih pita. Oni vam neće tek tako doći odgovarati neke konkretne vaše probleme ukoliko oni ne znaju za njih. Tražite informacije, imate jedan Google, imate internet, imate Google koji vam može dati toliko informacija, imate toliko besplatnih poslovnih časopisa, besplatnih poslovnih portala koji vam mogu dati mnoštvo informacija kako o poduzetništvu, o poslovanju, o samozaposlenju i sličnim temama. Također, osim samih informacija kroz časopise i sve ostalo, imate velik broj gostiju predavača, vjerojatno na svakom fakultetu, imate i na konferencijama poput ove. Na vama je da pitate, da sakupite te informacije, da si zapišete, da zapamtite, da ostanete u kontaktu s tim predavačima i da ih u budućnosti slobodno pitate za bilo kakve informacije koje vam trebaju, jer na taj način možete se lakše pripremiti za svoju budućnost. Lakše ćete osluškivati što se događa u okolini, prepoznavati trendove, prepoznavati poslovne prilike i iskorištavati. Jer to je siguran put da budete uspješni. Ukoliko imate jasan cilj i znate kako, koji su koraci, a koraci su da radite na sebi, jasno ćete doći prije ili poslije do tih svojih ostvarenja svojih ciljeva. Za vrijeme fakulteta jako puno sam radio na sebi, izgrađio sam se u profesionalnom smislu, zapravo sam gledao da budem što je moguće raznovrsniji i kvalitetniji po pitanju svojih vještina. Služio sam se za što je moguće više različitih ljudi kako bi izgradio što je moguće veću mrežu kontakata. I uvijek sam trudio se osluškivati što se događa oko mene, prepoznavati prilike. I tada sam još 2010. godine primijetio da uslijed recesije grana edukacija ubrzano raste, dok ostale grane zapravo padaju. Ja sam promatrao tvrtke koje se bave edukacijama, što ne točno rade da bi bile uspješne i da zapravo dobro, svoj posao dobro uspijevaju naplaćivati i dalje se razvijati. Ja sam se odlučio otvoriti tvrtku Edukos koja se danas bavi edukacijama i marketingom, jer sam vidio, kažem, ta grana dosta ubrzano raste. Uz otvaranje Edukosa na trećoj godini fakulteta, ja sam paralelno još 4 mjeseca radio u Metronet telekomunikacijama jer sam znao da prvih par mjeseci neću moći pokrivati svoje fiksne troškove jer tvrtka neće biti profitabilna. I da sam paralelno 6 sati radio u Metronetu, paralelno sam i studirao, sam bio redovan student, nisam želio da mi fakultet popusti, znači svaki dan sam par sati odlazio na predavanja i ostatak dana sam zapravo od 5-10 sati svaki dan radio na stvaranju temelja tvrtke Edukosa. I sve kad bi se zbrojili, vidjeli bi praktički da gotovo i nemam mjerno vremena na dnevnoj razini za spavanje i doista je tako bilo, to je jedno od najtežih razdoblja u mom životu jer sam jako puno radio, bio sam pod ogromnim stresom, ali sad taj rad i trud i prethodno zalaganje se zapravo isplatilo jer Eduko se nakon 2,5 godine rastao u tvrtku od 11 zaposlenih i zapravo dalje rastemo po stopama od 200-300% na godišnjoj razini. I sad ovo dolazimo do odgovora na pitanje je li pokretanje tvrtke uslijed recesije ludost ili hrabrost. Za mene to nije bila ni ludost ni hrabrost, nego logičan slijed mog nekog osobnog i profesionalnog razvoja. Upisao sam ekonomski fakultet u Osijeku, smjer poduzetništvo, upravo s ciljem da bi stekao znanje i vještine koje će mi pomoći da stvorim temelje tvrtke i da je uspješno vodim. Međutim, niko na fakultetu nikad mi nije rekao, možda se od njih to nije ni tražilo, bilo bi puno bolje da su mi rekli, kao što ja sad vama pokušam tu poruku prenijeti, da fakultet sam nije dovoljan. Da puno stvari koje su vam potrebne se nalaze oko vas i da je na vama da se potrudite da te stvari pokupite, da steknete iskustva, da steknete znanja koja će vam pomoći u budućnosti. Zapravo, ako sve to tako lijepo posložite, uspjeh doista ne bi trebao izostati. A evo sljedeća neka moja osobna formula uspjeha, zapravo za uspjeh općenito u životu, osobito kod poduzetničkih pothvata, je zapravo dobra ideja, jer bez dobre ideje ne možete uspjeti, ipak ona mora biti
doista dobra, ne može svaka ideja biti uspješna, potreba vam je hrabro da se usudite tu ideju provesti u poduzetnički pothvat ili u djelo, strah da ne odustanete ni kad je najteže, puno rada, ali bez rada ne možete ništa u životu uspjeti, dobar tim ljudi, jer na svojim leđima ne možete sve nositi. Morate imati ljude na koje ćete jedan dio tog tereta prenijeti kako bi vama bilo lakše i strateško razmišljanje ukoliko želite dugoročno biti uspješni. Ne možete kratkoročnim ciljevima, ostvarivanje samo kratkoročnih ciljeva biti dugoročno uspješni. Morate biti dobar strateg. I u konačnici, ukoliko ta formula koja nije jednostavna, nijedan dio te formula nije jednostavna, ukoliko se sve dobro posloži, uspjeh ne da ne bi treba, uspjeh ne smije izostati. Mi smo svi uglavnom mladi ljudi, za razliku od ovih starijih ljudi, gledajući naše roditelje, zapravo nemamo toliko rizika da bi se usudili uspjeti. Naši roditelji imaju hipotekarne kredite, imaju kredite za auto, moraju održavati svoju obitelj, moraju školovati svoju obitelj. Oni si ne mogu priuštiti rizike tek tako ući u neki poslovni pothvat i ukoliko ne uspiju, neke od ovih prethodno nabrojanih stvari mogu zakazati. Međutim, mi mladi toga nemamo. 5, 10, 20 tisuća kuna koji su nam možda potrebni da pokrenemo neku poduzetničku ideju, jesu puno, nisu malo. Međutim, ukoliko je ideja dobra, ja vam garantiram da će svako iz ove publike naći tih 5, 10, 20, možda nešto više, nešto manje novaca koje će neko htjeti uložiti ukoliko je doista ideja dobra. I sad gledajmo najgoru varijantu. Nek poduzetnički pothvat ne uspije kroz neki rok od 5 mjeseci, godinu, 2 ili 3, nebitno. Što smo mi izgubili? Gotovo nismo ništa. Izgubili smo te novce koje ćete sa sljedećim poduzetničkim pothvatom zaraditi za možda 1 ili 2 ili 3 ili 5 mjeseci. A što smo dobili? Dobili smo ogromno iskustvo, dobili smo iskustvo koje će nam pomoći da naš sljedeći poduzetnički pothvat ne uspije. Znači nećemo ponoviti iste pogreške. Neka se i ne odlučimo na novi poduzetnički pothvat, imat ćemo iskustvo koje će nam pomoći da se lakše zaposlimo. Moćemo poslodavcu budućem ili potencijalnom objasniti i reći zašto smo mi bolji kandidat od ostalih. Mi smo pokazali inicijativu u teško razdoblje, u vrijeme recesije smo se odlučili pokušati uspjeti. Nemamo puno toga za izgubiti, stoga nemojte se bojati. Nalazimo se, kao sam prethodno rekao, na izvoru informacijama te fakultet, imate toliko besplatnih resursa koje ćete možda tek naučiti cijeniti i onda ne izađete s fakulteta. Imate mrežu kontakata svoje kolege koje imate na Facebooku, na Twitteru, na mailing listi koje svaki dan viđate na kavama, nekim danima tijekom tjedna i u izlazcima, možda u ne baš najboljem stanju, ali uvijek možete priđati o takvim stvarima i možete iskoristiti jedni druge da zajednički uspijete. I zapravo morate jednim drugima pomoći da te generirate ideje i zapravo da zajednički provodite ideje. Nije loše uzeti nekog za partnera, to partnerstvo ne mora do vijeka trajati, ali zajednički podjelom zadataka i podjelom rizika, što najbitnije u samom startu, možete olakšati sebi zapravo da uspijete u političkom pothvatu.